ljepuškastog izgleda, zanimljivih karakteristika i vrlo male cijene, tako bismo mogli opisati novi Kubotov Note 20 pametni telefon. Sve što trebate saznati o njemu prije kupovine saznat ćete naravno u današnjoj video recenziji. I ponovo smo zajedno na našem YouTube kanalu portala računalo.com, moje ime Božidar, to svi znate. A danas se družimo dakle uz pametni telefon koji nam dolazi u ovoj kutiji, dakle Kubot Note 20. U stvari na testu imamo dva Kubota. U stvari na testu imamo tri Kubota. U stvari na testu imamo četiri Kubota. Ma nije točno, u stvari imamo pet Kubot pametnih telefona na testu, a jedan od njih je upravo dakle ovaj Kubot Note 20, slabiji brat Kubota Note 20 Pro, koji se također nalazi u ovim kutijama. Evo, sve smo ove mobilne uređaje nabavili kako bi ih testirali samo za vas. Ako ih ko ima toliko, eto, neka se pohvali, ja vjerujem da ih nema niko toliko. Ok, ove sve kutije ćemo baciti sa strane, ostavit ćemo samo ovu, dakle danas se bavimo sa ovim, kako sam već rekao, ljepuškastim pametnim telefonom. A zašto kažem ljepuškast, to ćete saznati vrlo brzo. Ono što je možda vrlo važno reći na samom početku, a to je da je Kubot jedna od onih kineskih kompanija koja izgleda dobro podnosi ovu korona krizu. Ovih dana, kao što vidite po kutijama, izbacili su hrpu novih modela. Sve ih imamo na testu, tako da ćete ovih dana na našem YouTube kanalu i na našem portalu www.racionalno.com sve recenzije vidjeti. Ali dobro, idemo mi stvari rješavati po redu. Prvo idemo zaviriti u kutiju, vidjeti što smo sve dobili uz ovaj uređaj, a nakon toga saznati naravno što sve može ovaj Kubot Note 20. Kutija standardno crna sa zlatnim slovima, da tako kažem. Kao što ste vidjeli malo prije, sve su kutije iste. A ono što volim kod Kubot pametnih telefona, to je da na stražnjoj strani vrlo uredno i lijepo ispišu sve one osnovne karakteristike uređaja koji se nalazi u kutiji. Eto, lijepo je da to naprave, a ovdje ovako izgleda raspored u kutiji. Ovdje gore se nalazi naš pametni telefon sa dodatnim silikonskim kučištem koji uvijek dolazi praktički u sve Kubot pametne telefone. S desne strane ovdje pronalazimo nešto papirologije, dakle zahvalnica što ste kupili uređaj, zatim ponešto o uređaju, quick start guide, garancijski list, već znate one standardne stvari. I ovdje s lijeve strane tu se nalaze kabel, i to USB Type-C, punjač 1,5V, dakle, odnosno 5V i 1,5A, to je 7,5W, i ova iglica dodatna, koju se mnogi pitaju možda za čega služi, no međutim ona služi za skidanje stražnjeg poklopca, što ćemo kasnije napraviti kako bi pokazali bateriju i utore za memorijsku, odnosno komunikacijske kartice. Eto, to je što se tiče kutije. Sam vanjski izgled je prilično jednostavan, no međutim moram nešto pokazati, a to ću napraviti kada skinem ovo vanjsko silikonsko kučište koje je lagano zatamljene boje. Dakle, ono što želim baš pokazati, a to je ovaj stražni dio gdje se nalaze stražnje četiri kamere koje su u ovom kružnom dijelu i ovako četvrtasto postavljenje. Lijevo od njih je LED bljeskalica i zaista ovo izgleda jako lijepo. Djeluje puno skuplje nego što je zaista cijena ovog uređaja. Ovo također na dodir, ovaj plastični poklopac djeluje onako mekano, baršunasto, to mi se sviđa. Okvir je metalni, s gornje strane se nalazi 3,5mm ulaz za slušalice, desno tu su tipke za paljenje i gašenje, te tipka za pojačavanje i stišavanje zvuka. A ovdje s donje strane ovako nesimetrično, s lijeve strane zvučnik, po sredini USB Type-C ulaz za punjenje, odnosno spajanje za računalo, prijenos podataka, i ovdje se nalazi mikrofon. S lijeve strane nemamo ništa, s prijeda naravno dominira veliki zaslon koji u vrhu ima ovako mali usjek u kojem se nalazi prednja selfie kamera. Generalno gledano, jednostavan dizajn sa stražnje strane posebno privlači ovim izgledom i vjerujem da će vam se svidjeti. Djeluje puno skuplje nego što izgleda. Iako se radi o pametnom telefonu vrlo jeftine klase, a kada govorim jeftine, radi se o cijeni nešto većoj od 100 eura, to ćete saznati nešto kasnije. Obično kažemo cijene
na kraju video recenzije. Dakle, zaslon je veliki, dijagonale 6,5 inča i HD rezolucije, to smo i očekivali na ovom cjenovnom, dakle u ovom cjenovnom dijelu ili cjenovnom rangu. Ono što primjećujem, a to je da ima vrlo jako osvjetljenje, što smo i testirali s našim uređajima, i moram iskreno priznati da me ugodno iznenadilo što sve može ovaj zaslon, odnosno kako prikazuje sadržaj, točnije rečeno. Vjerujem da ćete i vi biti zadovoljni, i to je sve što treba reći o ovom zaslonu, zaista više ne treba ništa dodati. Smartphone ima osnovne hardverske karakteristike. Za početak ćemo spomenuti MediaTekov Helio A20 procesor s 4 jezgre na 1,8 GHz, Power VR ROG grafika je oznake GE8300, možda malo kompliciran naziv, no za vas u prijevodu to znači da ćete moći solidno igrati video igre. Također je ugrađeno 3 GB radne memorije, te ima 64 GB interne memorije koju možete proširiti preko microSD ulaza do 128 GB. U principu, smartphone radi sasvim ok, solidno, i to ćemo još kasnije malo nešto pokazati. Hardverski je osnovni, ali sasvim dovoljan čak i za one malo zahtjevnije korisnike. I kada pričamo o nekom jeftinom pametnom telefonu, mnogi će odmah pomisliti kako su mu kamere relativno loše, što nije slučaj zaista kod ovog Note 2 modela koji dolazi iz Kubota. U stvari, baš me na kamerama ugodno iznenadio što sve može, i tako da vjerujem da će se to i vama svidjeti. Prednja kamera se nalazi u ovome usjeku u sredini gore u zaslonu, to se zove inače kapljičasti usjek, i to je kamera od 8 megapiksela koja podržava umjetnu inteligenciju i zaista snima pa vrlo, vrlo dobre fotografije u različitim uvjetima snimanja, možda nešto malo slabije u uvjetima slabijeg osvjetljenja, no međutim, uvijek se moram vratiti na taj cjenovni dio, s obzirom na cijenu ovog smartfona je zaista dobra. Stražnja kamera je zanimljiva po tome što ima ovakav kružni dizajn, dakle kamere u takozvanom špore dizajnu, kako ga ja zovem, dakle dvije kamere gore, dvije kamere dolje, i ovaj kružni dio, tako da djeluje drukčije. U stvari, podsjeća me na neki način na Huawei Mate seriju koja u nekoliko modela upravo imala ovakav dizajn, tako da ovaj smartfon izgleda puno skuplje nego što to zaista definira njegova cijena. Stražnje kamere su 4, glavna je od 12 megapiksela, zatim ide širokogutna od 20, treća kamera je od 2 megapiksela i četvrta, ona dodatna, je VGA od 0,3 megapiksela. Kako god bilo, kamere su vrlo zanimljive, i evo, dok ja ovo pričam, vi već vidite neke fotografije koje sam snimio u uvjetima različitog osvjetljenja, u različitim dnevnim, noćnim, unutarnjim uvjetima, i moram iskreno priznati da su me ove kamere ugodno iznenadile, tako će ugodno iznenaditi i vas koji budete nabavili ovaj uređaj. Naravno, snimili smo i jedan video prilog kako on izgleda, evo pogledajte i njega u nastavku. I ovo je zvuk koji se uz malo vjetra čuje na Kubotu Note 20. Mnogim korisnicima baterija je jedan od glavnih karakteristika. Ono što ja također volim, a to je malo jača baterija u smartfonu. Evo, ja ću zato skinuti ovaj stražnji dio, odnosno silikonsko kučište, i zaviriti ispod poklopca, jer ovaj poklopac na ovom pametnom telefonu se može skinuti kako bismo vidjeli bateriju. A vidjet ćemo još neke sitnice. Dakle, evo, to ovako izgleda, stražni, tanki plastični poklopac. Budite oprezni prilikom stavljanja i skidanja, jer ove nogice nisu baš najizdržljivije, ali vjerujem da ćete to vrlo rijetko i raditi. Kada jednom postavite ove tu SIM kartice i micro SD karticu, ako imate memorijsku karticu, tada vjerojatno više ga nećete otvoriti. U svakom slučaju, ovako izgleda iznutra. Ovo mu je njegova baterija 4200 mAh. Na našem testu izdržljivosti ova baterija je pokazala, pa ajde, reći ću, priličnu izdržljivost, nadprosječnu. Na testu izdržljivosti sa 50% osvjetljenim zaslonom baterija izdržala
9 sati i 9 minuta, ako se ne varam, što je iznad prosjeka od 8 sati, što je u stvari opet nešto vrlo pozitivno na ovom pametnom telefonu, koji još jednom dokazuje kako mala cijena ne mora biti nekakav ograničavajući faktor. Neki proizvođači zaista znaju malo više ubaciti u svoj uređaj od drugih. Kada govorimo o softveru, odnosno operativnom sustavu, ovaj model radi na Androidu 10. Evo idemo malo o telefonu Note 10 i to možemo podatak pronaći ovdje. Evo, verzija sustava Android 10. Što se tiče samog ovog dijela, tu su sve one osnovne stvari koje trebate imati. Ono što bi vam moglo biti interesantno, a što može uštedjeti bateriju, a to je tamna tema ili dark mod, koji je već praktički postao standardan. Evo, ja imam ovdje 20% baterije i sa ovim dark modom bi trebalo se još nešto malo više uštedjeti, odnosno baterija bi trebala trajati nešto duže. U svakom slučaju, smartfon radi prilično dobro, a jedan od onih dodataka koje moram spomenuti uz ovaj USB Type-C koji sam već spomenuo ranije, prošli model je recimo imao micro USB, što je stariji sustav, ovaj pametni telefon podržava NFC, Near Field Communication, odnosno možete plaćati, da tako kažemo, kada govorimo o našim uvjetima, možete plaćati pomoću ovog pametnog telefona, što je jedan zgodan i vrlo koristan dodatak. I kada govorimo već o gamingu, evo ja već izletio sa staze, pokušavam nešto namjestiti, ali probat ćemo stići ovoga protivnika. Malo je preglasan ovaj dio, zato sam pokušao stišavati. Ali evo, može se igrati, ima trzanja, vidim da se trza grafika. Evo, ja se također trzam, jednostavno ne ide mi danas nešto igranje, ali u svakom slučaju ono što možete vidjeti da se može igrati. Jedino to što meni ne uspjeva najbolje, ali doći ćemo nekako do cilja. Malo da se naviknete, idete. U svakom slučaju, gaming sasvim solidan na ovom smartfonu. I što drugo reći, to bi bilo to otprilike sve što trebate znati o Qubot Note 20 pametnom telefonu, dakle ovaj koji držim u ruci, sa vrlo zanimljivim dizajnom. Ovo posebno mi se ovako ističe, dakle ove 4 stražnje kamere, i jako mi se sviđa ovo. Jednostavno privlači pažnju, ono, svako ko to vidi će se nekako nasmijati ili pitati nešto o ovom uređaju. Dakle, sve detalje ste saznali, mi smo ovaj uređaj nabavili u Semarku, koji je u stvari i generalni zastupnik za Qubot brand u Republici Hrvatskoj. Tamo ćete pronaći sve druge Qubot modele, a ovaj za sada još uvijek nije, dok smo snimali ovaj video, u prodaji, a cijena mu je, pogledao sam na evropsko tržište, nekih 115-120 eura. Dakle, to bi bilo nekakih 850 kuna, otprilike takav bi mu trebala biti cijena. U svakom slučaju, vrlo zanimljiv smartphone, drago mi je što sam ga testirao i još jednom pokazao kako cijena ne mora definirati sam smartphone na taj način da shvatimo kako su neki smartphoni jeftini i nisu dobri. U stvari, ovaj je zaista jeftin smartphone, a iskreno rečeno, vrlo mi se sviđa i mislim da ćete dobiti više nego što ste financijski uložili u ovaj pametni telefon. Eto, lajkajte ovaj video, komentirajte, pitajte sve što vas zanima o ovom modelu ili o ovoj hrpi ostalih modela koje ćemo uskoro testirati, a znate koji su to modeli ako pratite naš portal, ili pitajte o nekom drugom modelu. I naravno, ne zaboravite se pretplatiti na naš YouTube kanal, a kako bi nas bilo sve više, podržite naš rad, a mi ćemo i dalje nabavljati ovakve uređaje, testirati ih, a uskoro se očekuju neka ugodna iznenađenja na našem YouTube kanalu, ali sve u svoje vrijeme. Eto, toliko od moje malenkosti, dosta sam pričao, sve što ste trebali saznati o ovom uređaju ste saznali, a mi se uskoro vidimo u nekom novom video prilogu, novoj video recenziji. Do tada, svima lijep pozdrav!